Perspektiva. Perspektiva. U razgovoru s gostima donosimo različite perspektive o društveno važnim temama, osobnom iskustvu i životu. Utorkom od 12 sati. Ova emisija sufinancirana je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i različitosti elektroničkih medija. Zadovoljstvo mi je pozdraviti i najaviti današnji gost u emisiji Perspektiva, Luku Omana, predsjednika udruge Prijatelji životinja. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Evo odmah ja u najavi kažem predsjednik udruge Prijatelji životinja, pa može da mi tako krenemo da evo nekako slušatelji a i gledatelji znaju kakva je to udruga, kad je ona osnovana i zapravo šta vas je potaknulo da je osnujete takvu udrugu? Pa evo, prošlo je 20 godina od osnutka i više zapravo i moram priznati da su stvarno burne godine. Puno kampanja smo pokrenuli, puno smo uspješno ih i završili, puno je nekako, odmah kad napravite jednu kampanju onda shvatite da to ona traži nastavak, nadogradnju i zapravo jednostavno nema tu kraja, ali evo mi se nadamo da će doći svijet kada mi naprosto nećemo morati postojati jer će biti sve onako kako smo zamislili, ali do tada imamo jako puno posla. Šta je možda bilo ono prvo, prije tih 20 i nešto godina, što je prvo trebalo sanirati, što ste vi tada vidjeli i rekli dobro, moramo napraviti udrugu građana, u stvari udrugu civilnog društva i nekako kroz to se krenuti boriti za evo te neke promjene. Da, mi smo krenuli više aktivistički, mi zapravo nismo ni tada znali udruga sad pa nešto, nego su nam zapravo drugi rekli pa trebali bi osnovati udrugu, to bi trebalo tako. Onda smo išli kroz tu formu. Da, kroz formu kako bi to izgledali, ali zapravo smo krenuli kao aktivisti i nekako smo i sad ostali u tom istom duhu aktivizma, naprosto onako, želimo boljitak, promjenu, borbu za opće dobro, a udruga nam je zapravo samo da to se bude oformljeno, da bude se kako treba, kako da kažem, jer volimo zaista da profesionalno radimo, iako radimo od srca, ali opet da s jedne strane bude od srca, s druge strane profesionalno. Sigurno vam se pokazalo da zapravo kad je to nekako strukturirano i kad je to provučeno u stvari kroz tu formu onda kasnije, da li to zakonska ili neka, da zapravo te promjene onda stvarno mogu zaživjeti i da su one učinkovite. Da, u svakom slučaju, da. A mi smo samo od početka zapravo, kako da kažem, s našim zahtjevima vrlo ozbiljno nastupili. Htjeli smo da zapravo i nadležne institucije i građani nas shvate ozbiljno. Znači, naravno da su naše ideje tada bile nekako onako, još šta vi sad žele, vrlo revolucionarno, ali jednostavno sa upornošću, sa stalnim ponavljanjem, ali i objašnjavanjem zašto neke stvari treba promijeniti, do toga je i došlo. Recimo, sjećam se, naše prve akcije su bile usmjerene protiv zlostavljanja životinja u cirkusima i htjeli smo da Hrvatska bude jedna od država u kojoj su zabranjeni cirkusi sa životinjama. Naravno da kad smo krenuli da se ljudi uopće pitali što je u tome loše. Znali smo da kroz sam aktivizam i prosvjede od grada do grada i tako dalje mora biti ta edukativna nota, znači da ljudi uopće shvate aha, ima tu logike i jako brzo smo zapravo dobili onda veliku podršku. Dakle, kako sami građana, ali zapravo i vlasti, odnosno prvenstveno sada gradova koji su shvatili da zapravo davanjem dozvole da neki cirkus sa životinjama dolazi u njihov grad, da i oni na neki način sudjeluju u tome, a da bi trebali zapravo reći ne. I jako brzo je došlo i do 30 gradova koji su odbili gostovanje takvih cirkusa. Naravno smo onda mi krenuli prema državnom nivou da jednostavno se to ukine, takva zaista grozna praksa u čitavoj državi. No, evo, i sad ću koristiti priliku da kažem nešto za te životinje. Životinje u cirkusu iznimno pate, žive od parkirališta do parkirališta, to nisu nikakvi uvjeti, često su to divlje životinje, tjerane da rade trikove koji za njih nisu prirodni. Kad govorimo o domaćim životinjama u cirkusi, ista stvar. Znači, nije prirodno da, ne znam, koza bude na kravi, pas na kozi, da sad tamo izvode nešto, preskaču i definitivno je to za njih velika kako fizička, tako psihička patnja, ali na neki način i izrugivanje tim bićima s kojima trebamo
imati suživot, trebamo dijeliti ovaj planet, a ne od njih raditi nekakve spodobe. Znači, mislimo da cirkusi itekako mogu postojati potpuno bez životinja, to su dokazali i mnogi koji uspješno posluju upravo vještinama ljudi, koji su pristali, učili svojom voljom, tamo izvode trikove i zapravo to je nešto što je zadivljujuće, zato što su oni to zaista, tu vještinu svojom upornošću zapravo dobili, a ne uzimati drugu vrstu koju sa nasilnim... Tako, koja zapravo i ne razumije cijeli taj koncept u koji je uključena, niti je tako. Niti je to njoj zanimljivo tako. I zapravo onda zabavljati se na tuđoj nesreći baš i nije nešto i tu smo već odmah vidjeli koliko je nekako naš vapaj za zaštitom životinja, za pravima životinja povezano zapravo i s ljudskim pravima i jednostavno sa boljitkom ljudi. Jer ukazivati ljudima na nemoć takvog nekog, naročito kod djece, itekako se može preslikati da se mogu zapitati kako i drugom čovjeku. Isto također naše nekako osnovna načela je da životinje kao i mi dijelimo ovaj planet i kad gledamo često govorimo evo ljudi treba imati jednaka prava bez obzira kako govore, u šta vjeruju, koliko su visoki, jaki, inteligentni i tako dalje, ali onda kad to prebacimo na životinje, pa isto je. Pa i one se od nas razlikuju samo po izgledu, inteligenciji ili načinu života. Da, gledajući ovako kroz vašu web stranicu zapravo i proučavajući šta ste vi sve pokrenuli, koje sve akcije, u stvari iz naziva Prijatelji životinja dosta bi rekao čovjek da je to samo jedan segment. Ali onda kad sam vidjela zapravo i prateći šta ste sve radili do sada, u stvari povezali ste puno bitnih društvenih segmenata i nekako pokrenuli ljude da onako pogledaju da to nije sve odvojeno u stvari. Da je sve ovo što ste rekli empatija prema životinji pa empatija prema čovjeku. Pa povezali ste zapravo mirotvorstvo i upravo taj način suživota i pogled na drugo i drugačije, gdje bi čovjek naizgled rekao kakve to veze ima recimo s plastičnim vrećicama, jel? Kad bi išli segmentirano. A u stvari sve te akcije vode k istom, jel tako, konačni je cilj. Naprosto, jednostavno, kad smo krenuli u kampanju, kreneš sa životinjama, jer evo primjerice, veliku kampanju smo imali za zabranu ubijanja životinja zbog krzna. I naravno mi smo to krenuli iz prosno ogromne brutalnosti prema životinja zbog potpuno nepotrebnih predmeta. Znači danas zaista nam krzno ne treba da bi nas grijalo i zna se zašto se ono kupuje, uopće nema veze sa nekakvom zaštitom od hladnoće i slično. I potrebom. Tu nema, nego ono doslovno nekakvog luksuza i tako dalje, a iza toga se krije milioni životinja koji se drže u stravičnim uvjetima, jer ne zna se li gore ubiti zbog toga životinju u divljini ili zapravo još gore držati sa tim ciljem koja živi u tom kavezu potpuno neprirodno, gdje se javljaju i kanibalizam i stvarno onak stravični uvjeti i te životinje se onda žive deru ili elektrokucijom, uglavnom stravični načini ubijanja, jer je naravno profit bitan i samo to krzno. I onda kreneš dalje, onda shvatiš da je to ogroman ekološki problem, da za krznenu bundu treba 50 puta više prirodnih resursa nego za neku bundu od nekog drugog materijala, jer normalno onda shvatiš pa da troši se voda, treba te životinje hraniti, to su ogromni resursi. Onda dođeš do zagađenja, jer koža i krzno to je naprosto organ koji hoće istrunuti, treba puno kemikalija da se on obradi. Ljudi guraju svoje ruke u to, djeca često, znači onda opet se povezuje sa dobrobiti ljudi, isto također i ta pitka voda koja se troši, zagađuje. Znači jednostavno čineći dobro životinjama činimo dobro ljudima, kako direktno u ovom slučaju zbog zdravlja, ekologije, tako indirektno jer jednostavno mi smatramo da bi bilo puno manje sukoba, ratova kada bi se djeca učila potpuno empatiji, bez povlačenja crte. Jednostavno ne čini drugom ono što ne želiš da se čini tebi i definitivno povezani su i svi oni koji su nasilni među ljudima,
primjerice serijski ubojice i tako dalje, uvijek u svojoj povijesti imaju nasilje prema životinja, ubijanje životinja, zlostavljanje i tako dalje. I jednostavno kada bi se više posvetilo pažnje suosjećanju prema životinjama, sve bi se to odrazilo. Tako je, zapravo bi to bilo neko pravo vremeno reagiranje možda. I to isto, da, takve osobe, recimo, da, ovo ste dobro primijetili, bi se već, znači da nešto s njima nije u redu i možda bi se spasili ti ljudi da ne dođe do onog tako je, do posljedica na kraju i za drugoga i za njih same. Tako je, jer jednostavno reagirati u takvim situacijama kad se vidi već nekakav poremećaj u mladosti i ta osoba se može spasiti da zapravo, ne znam, ne ozlijedi drugog, ne završi u zatvoru čitav život. Znači, jednostavno promoviranje nenasilja, to je naš cilj, bez obzira o kojoj se životinskoj vrsti radi, dakle o čovjeku ili nekoj drugoj. Mi smatramo da je čovjek samo jedna od životinjskih vrsta na ovom planetu. Upravo ta poniznost i jednostavno gledanje na drugu životinju, drugog čovjeka kao biće koje treba suživot, treba poštovanje, treba svoja prava, nas može dovesti sve nas do nekog blagostanja. Kad govorimo o tom blagostanju, često onda ljudi ne razumiju, ali sve je povezano. Evo, naša prehrana, ako uključuje životinje, automatski, dakle, dovodi i do gladi u svijetu i do globalnog zatopljenja i tako dalje. To su takvi ogromni podaci. Primjerice, evo, ljudi nisu svjesni da puno se priča o globalnom zatopljenju, o električnim automobilima, ali zapravo meso, mlijeko i jaja utječu više na klimatske promjene nego sav promet ovoga svijeta. Doslovno svi avioni, brodovi, automobili, kamioni ne utječe toliko, a ogromno utječu koliko zapravo naš izbor prehrane. Na neki način pa nikad čovjek ne pomisli. Pa ne bi pomislio, ne. I mi isto tako zapravo nekako kreneš iz čistog suosjećanja jer shvatiš da zapravo ne moraš jest meso, ima toliko nevjerovatne hrane, osim toga naši stari su većinski jeli bilje. Meso se jelo jednom mjesečno, jednom tjedno uvrh glave. Zaista nije bilo ni potrebe, bili su i zdravi i sve ali onda shvatiš koliko je to povezano zapravo i sa gladi u svijetu i sa klimatskim promjenama. Kako je to kod vas? Vi ste isto zapravo vegan, tako? Da, ja sam vegan dugo godina, evo praktički koliko i udruga, 20 i nešto. Prije toga sam bio vegetarijanac i pa da, kod mene krenulo odlaskom zbog obiteljske situacije, preseljenjem na selo i tamo sam zapravo onako doživio zapravo ljudski odnos prema životinjama. Svu okrutnost bi se moglo reći koju prema životinjama pokazujemo, a normaliziramo je. Znači, i to je interesantno bilo. Meni, iz grada koji sam došao, meni nije bilo normalno jer nisam prošao taj proces normalizacije. I naravno kad sam vidio ono prvo klanje ili nešto, reagirao sam onako ljudski, što zapravo svatko od nas reagira, što svako dijete zapravo prvi put reagira. To je grozno, brutalno, to je jednostavno nešto. Zašto to radimo? Mislim, nema razlike između psa, mačke, svinje, krave. Zašto bi bilo kog ozljeđivali? Naročito zato što nam to zaista nije nužno, dapače i na štetu nam. I reagirao sam jednostavno u tom momentu, ok, ja u tom neću sudjelovati. Sve u redu, ali samo mene pustite. Nemojte da sudjelujem. Nije bilo tada još ni izraza vegetarijanac, vegan i tako dalje, nego su me počeli ljudi zvati vegetarijancem i ja sam onako, ok, valjda sam to onda spadam to. Kasnije tek kad zapravo sam po knjižnici išao tražiti neku literaturu tome, pa sam se zapanjio zapravo da je jako puno poznatih osoba, tipa Albert Einstein, ne znam, i naučnika i to, Nikola Tesla i Leonardo da Vinci, i Pitagora i tako dalje. Dakle, ljudi koji su daleko još bili u prošlosti još više su promovirali nenasilje, suosjećanje i tako dalje. I uspjevali u tome i naravno sve im se to vratilo i boljim zdravljem, dugovječnošću i tako dalje, iako to nisu tražili. I na neki način mi sada promoviramo nekako da ljudi učine neke pozitivne korake zbog životinja, zbog okoliša, a zdravlje će im naravno biti bolje, ali možda im to ne treba biti glavni cilj. Znate kako je meni sad drago da ste ovo sve vi rekli, jer evo nekako kad slušam, moj tako isto bio put prije više od 20 godina. Isto tako, sad sam se sjetila situacije te kad
kad sam bila isto na selu, preselili smo se iz grada na selo, znači skoro identično. I dijete sam bila, baš sam bila malena i kako sam pokrivala uši. Kako mi je to bilo nešto strašno. I nikad to nisam osvijestila, možda je to i utjecalo kasnije na moje neke, što kažete, svjesnije odluke. Da zapravo ne želiš. Pa da, mi bi htjeli zapravo i naši korisnici su upravo prvenstveno ljudi koji jedu meso. Dakle, želimo s njima biti prijatelji, a prijatelja nećeš pustiti da jede meso ako vidiš da je to nešto loše. Ukazat ćeš mu, daćeš mu informacije. Na neki način oslobodit ćeš ga da počne sam razmišljati, jer mi se svi rodimo sa suosjećanjem. Mi se ne rodimo kao, kako da kažem, jedači životinje i slično, nego nam jednostavno počnu govoriti to tako mora biti, pusti sada, ali dijete kad, ne znam, vidi zeca, on u njemu vidi prijatelja, sigurno ne vidi hranu. U jabuci odmah vidi hranu. To je nekako nama prirodno i u glavi, osim toga i naše tijelo, nismo mi neki grabežljivci, ne? Niti smo sposobni ubijati životinje osim puškom kao i jedni druge, znači nekakvim nasilnim sredstvima koji smo izumili, opet na neki način umjetno stvorili, ali prirodno smo mi zapravo suosjećajna bića i jedni prema drugima i prema životinjama i na neki način treba nas naučiti biti okrutni. I samo se trebamo vratiti tim korijenima i naprosto živjeti u skladu sa vlastitim osjećajima i razumom. Nekad i s razumom, jer razum nam govori pa to nam ne treba, zašto bi sad ta životinja patila, nema smisla, ne osjećam se dobro s time, ali jednostavno onda to nekako potisnem, ali evo tako se to radi, većina to radi i onda... Tako je, postoje običajno u tvojoj okolini i zapravo jednostavno ne promišljaš, preuzimaš onako kako se radi, što je normalno. Da, ali mi bi htjeli da ljudi ne životare, nego da žive punim plućima, da razmišljaju kako dolazi hrana na njihov tanjur, da li može drugačije. Da budu svjesni kompletnog procesa užitka u hrani i probave. Tako je. Jer zapravo je cijeli, kako kažu, proces hranjenja je u stvari otkad pripremaš pa do onog trenutka kad u stvari se čistiš, da tako kažem. Znači cijeli taj proces je u stvari proces hranjenja. Tako je i treba biti definitivno svjestan. Ja bih rekao taj proces počinje od kad počinje dolaziti hrana na naš tanjur. Znači ne kad je već na tanjuru. Znači bitno je, ne znam, ako je na tanjuru meso, pa čekaj, otkud to meso? Pa nije ubrano na drvetu. Netko je morao tu životinju uzgajati, držati u kavezu, ona je mučena, vrištala i sad je došla na tanjur. Znači i to je dio procesa kojima treba ljudima biti važan i vidjeti, pa čekaj, mogu napraviti izbor, pa izabrat ću, ne znam, grašak, na primjer, ne? Naročito danas što možemo jesti zaista u izobilju. Najbolja hrana je zapravo biljna hrana, ima je na pretek, se možemo naći, kak se veli, na tržnici zasaditi, ali danas imamo zapravo jako puno tih okusnih zamjena da evo, ko je navikao može piti mlijeko, jesti meso, a da zapravo ono uopće nije svjestan toga, jer je po okusu to stvarno jako sad već slično. A s druge strane, mislim imamo ne znam, ćevape, ražnjiće, ne znam šta na tržištu sve nema. Malo ljude želimo potaknuti na znatiželju, zato recimo organiziramo ZGVG festival gdje dolaze upravo ljudi koji još jedu meso, proučavaju, degustiraju i kažu pa ovo je stvarno jako dobro. Iako zapravo samo se trebali razmisliti pa što su jeli naši bake. Znate što sam ja primijetila? Da je i ljudima jako velika promjena i strah, kao ja nemam vremena. Šta ću sad? Jer najlakše mi je bilo tako, kako su se rekli, ne znam, evo ja gledam osobno, znači moja baka je to tako pripremala, onako nedjeljom pohana meso, pomfri, ne znam, onako tradicionalno, pa gulaš, pa ovo, pa ono. I sad zapravo to je nešto uobičajeno što si ti vrlo lako skuhaš, naviko si, već si vidio i tako. I sad sa pitanjem, ako ne jedem to, a šta ću onda jesti? No. To je onako prva ogromna blokada i kako da ja sad to, ja onda zapravo nemam šta. I moram priznati da tek kako polako ti kreneš, tebi se u stvari otvaraju, da kažem, oči i horizonti i da bi na kraju shvatio da zapravo toliko hrane ima za koju mi ne znamo. Ja nisam znala da postoji.
toliko jela, znači cijelo jedno bogatstvo od one rečenice ako sad ne jedem meso, da, šta ću, ostaću gladan. Da, nema nareska, nema paštete, a to je zapravo moj svakodnevni krug. Šta sad, kako ću ja to? To moram priznati da mnogi govore i zapravo s veseljem. Ja to iz iskustva govorim, jer to je bilo i meni postavljeno pitanje, a moram priznati i moja onako, idem sad na posao, aha dobro, moram nešto, neki gablec, pa kako ću ja sad to satima pripremat, šta ću ja sad, kako ću nadoknaditi proteine u svom organizmu, ta neka pitanja. Da, to je nekako ali kad dođe do te faze to je već predivno, znači kad se ljudi maknu iz tog nekog začaranog kruga i počnu se zapitkivati, to je već jako dobro. I tu onda mi stojimo i s receptima, sa informacijama. Imamo na primjer VG Izazov, to je jedan besplatni servis na koji se svako može pretplatiti, mislim besplatan je, i dobiva svaki dan, mjesec dana mailove sa receptima, informacijama, upravo odgovorima na ovakva pitanja, šta ću sad s proteinom, ne znam šta ću sad s ovim s onim, i onda shvati zapravo nakon mjesec dana da je to stvarno jednostavno i da to pa pogotovo danas. Evo, stvarno moramo reći da danas u odnosu na prije 20 i nešto godina je zbilja izbor stvari koje se mogu kupiti evo već po trgovinama na neki način znatno olakšan. Jasno, mislim ako je mogao Leonardo da Vinci ili Nikola Tesla, mislim pa možemo i mi danas, zaista živimo u izobilju, ali da, interesantno i ovo sam se htio nadovezati, bogatstvo zapravo prehrane se poveća, to svi kažu, jer nekako svi po navici jedemo jedna te ista jela i onda shvatimo koliko ima nevjerovatnih vrsta namirnica koje smo zaobilazili, nismo ni znali da postoje. Mi često imamo i radionice za djecu i onda ih samo upoznavamo, ne znam, primjerice sa lećom, sa slanutkom, zapravo namirnicama koje su najnormalnije rasle i rastu danas, ali ih ljudi ne konzumiraju. Mislim, jednostavno ne znaju za njih, a od njih se mogu napraviti izvrsne stvari. I evo, nekako da se vratim na informacije, jer one su uvijek bitne. Recimo, na primjer, mlijeko, životinjsko mlijeko. Ne trebamo mi baš biti nutricionisti da znamo da svaka životinjska vrsta ima mlijeko za svoj pomladak, kao što i mi imamo za svoj. Govorimo uvijek, majčino mlijeko je najbolje. Pa isto tako i za bilo koju drugu životinjsku vrstu. Pseće za psa, mačje za mačića. I onda mi nekako iznormaliziramo da zapravo pijemo mlijeko druge vrste, znači kravlje mlijeko, koje je po sastavu potpuno drugačije od našeg ljudskog. Tako i sadrži ono što teliću treba. Tako je, sadrži ono što je prilagođeno njemu, znači nije prilagođeno nama, zato recimo djeca zapravo mala skroz ne smiju ni pit kravlje mlijeko, dobe krv i prolju, znači sve nam to govori da to nije prirodno za nas, ali mi to i dalje uspijemo normalizirati, pa onda još pijemo mlijeko u odrasloj dobi, nijedna druga životinjska vrsta to ne radi i sve nam to ispadne normalno. Zašto to nagledamo? Zato što je stvarno važno preispitivati ono što nam je nekako servirano, pa stvarno ćemo nekakvom zdravom logikom doći do nekih stvari, pa da, i zato je toliko problema, zato je toliko osteoporoze, recimo, što je interesantno, ne vjerovat baš reklamama, sve piše da sadrži kalcij, mlijeko, ovo ono, ali zapravo svaki nutricionist će potvrditi da zapravo namirnica životinjskog porijekla ispire kalcij iz organizma i da onda kada je kalcij u namirnici životinjskog porijekla poništava, jer je bitna ne da li on sadrži, nego koliko će tijelo tog kalcija apsorbirati. Ne? Jednostavno države u kojima se što se više kravljeg mlijeka pije, to je veći problem sa kostima, osteoporozom i tako dalje. To su statistike koje ne lažu, iako ja kažem da često baš zdravim razmišljanjem, logikom često dođemo upravo do istih zaključaka kao što kasnije nam istraživanja. Da, istraživanja i liječnici, nutricionisti pokazuju. Evo sad je, mislim, Svjetska zdravstvena organizacija proglasila crveno meso potencijalno kancerogenim i tako dalje. Mislim, ma nije nama to trebala reći Svjetska zdravstvena organizacija. Jasno nam je i zbog kolesterola i bolesti koje nam se javljaju da je naravno, nisu, recimo Hrvatska je jako problematična. Svaki drugi građanin boluje od srca i krvnih žila i umire od toga. To je strašno veliki postotak. Pa logično da to nije sigurno od prevelike količine, ne znam, karfiola, zelja, blitve koju jedemo, nego upravo namirnice životinjskog porijekla.
No, mi hrabrimo ljude za svaki korak. Jednostavno, već je prvi korak ako smo nekog zainteresirali da uopće evo baš to malo provjeri, ma što ovaj priča, idem ja to malo prosurfati. Pa čak i ako kažu gluposti, jel? I to je priča i to je prvi korak, jer onako pa ajde bar da za sebe vidim da se sam uvjerim pa da malo i o tome nešto saznam iz drugih izvora. I onda neka se krene. Svaki put može biti prvi korak. Kad uđemo u trgovinu, kad naručujemo u restoranu jelo, kad kupujemo namirnice koje kuhamo, da li će taj korak biti da jednostavno više biljnih namirnica jedemo, da istražimo, probamo biljno mlijeko, mislim sad ih je na tržištu toliko, pa nađemo neko koje nama odgovara, pa barem povremeno zamijeni. Znači uvijek postoji korak i dobri su ovi, spomenuo sam taj VG izazov, zašto? Za svaku promjenu treba vremena. Znači teško će sad neko, evo, sad sam ne, to nije za mene, treba proći mjesec dana i to će, evo, svaki nutricionist isto reći, ako radite promjenu, radite polako i s vremenom. Znači treba vremena da se čovjek navikne. Naprimjer, neko ko ne doručkuje, na primjer ujutro, neće mu baš biti jednostavno krenuti sa doručkom. Ali nakon mjesec dana doručkovat će ko da je od uvijek ujutro doručkovao. Znači, želim reći, za svaku dobru promjenu treba malo truda, malo volje, ali jednostavno razmišljati o životinjama, o okolišu, pa na kraju i o sebi i o budućim generacijama. Jer ovako kako smo sad posložili svijet, našoj djeci se ne piše dobro. Borba za pitku vodu, za zrak čisti, za naprosto dovoljno hrane, resursa, a sve to opet se vraćamo na ono kako smo počeli razgovor, naš odnos prema životinjama. Toliko je to sve povezano. Evo, plastične vrećice ste spomenuli. Da, tako je. Mi smo krenuli zbog životinja, a zapravo, pa to je dobro za nas. Imamo nacionalne parkove, ta plastika ostaje u tom okolišu. Evo, istraživanja pokazuju da doslovno jedemo godišnje plastike ko kartica, ko kreditna kartica. Mislim, to je sad već postalo stvarno, mora su nam potpuno zagađena plastikom. A opet, krenimo od životinja, shvatimo da se čak 100,000 životinja svake godine uplete u plastične vrećice ili ih zamijene za hranu. Budimo suosjećeni prema njima, a vratit će nam se to upravo sa naprosto manje pojedene plastike. Eto, ako ništa drugo. Pa možda evo da se vratimo kad smo sad već krenuli sa životinjama, još malo jedan segment da prokomentiramo, znači šta zapravo znači briga oko životinja. Znači kad pričamo o kućnim ljubimcima, recimo, da li je to samo onaj tren, ona ljubav, evo ja volim svoju životinju, ona je lijepa, divna, mala, krasna, ali šta sve taj pojam brige i odgovornosti za kućnog ljubimca ili bilo koju životinju uključuje, pogotovo onu koju imamo kući, koja će živjeti s nama. Drago mi je za ovo pitanje, jer je ono povezano opet sa ovom odgovornošću. Kao što smo sad pričali da je odgovornost da gledamo što jedemo, što oblačimo na sebe i tako dalje, ista stvar je ovdje se radi o odgovornosti. Znači, ako nemamo dovoljno vremena, financija, naprosto kako da kažem, volje, radije i puno smo veći prijatelji životinja da tu životinju uopće i nemamo pod svom skrbi. Educirati se dobro što znači imati primjerice psa ili mačku kao svog člana obitelji, jer ona postaje član obitelji, to svatko koga ima, to se toliko se s prijateljima povežemo i to je ljudski. Kao što se povežemo sa ljudskim bićem, povezat ćemo se sa životinskom. Nema tu razlike. Ako dovoljno vremena jedno drugom posvetimo, vidjet ćemo osobu u njemu i zasigurno ćemo se sprijateljiti. Barem osobine koje prepoznajemo. Sigurno. Tako. To jednostavno dolazi do te povezanosti. I oni postaju članovi obitelji. Ali, kao i svaki drugi član obitelji, zahtijeva od nas veliku odgovornost. I definitivno mi ne promoviramo da ljudi imaju što više životinja, nego zapravo što manje, odnosno reklo bi se onoliko za koliko mogu kvalitetno brinuti. I to je opet povezano. Koji sa djecom? Mislim, sve se to može preslikati i na ljude. Sve to odgovornost. Znači, po nama treba dobro prije toga razmisliti da primjerice pas treba biti mikročipiran, to znači označen sa čipom da se zna tko mu je njegov skrbnik, imenom i prezimenom, da ako se izgubi da se može naći i tako dalje. To je jednostavno mu je kao osobna iskaznica. To je obaveza još od 2004. u Hrvatskoj. Da treba jako puno vremena. Ne vremena sad dok mi onako
on simpatičan, mali, tako dalje, nego sljedećih 15 godina. Minimalno. Znači, toliko može pas doživjeti. Znači, razmišljati dugoročno. Kad se ide na godišnji odmor, evo, sada je ljeto, ljudi odlaze na godišnje odmore, često s potpunosti zaborave, čekaj, a pas očić s nama, tko će ga čuvat? Mislim, a kad se sjetiš? Imamo aranžman, smo platili, ne primaju životinje. Recimo, taj apartman koji smo mi uzeli, pa Da, upravo tako. Da. Ali to je nešto o čemu treba razmišljati, ne čak prije godišnjeg odmora, nego prije uopće razmišljanja o uzimanju životinje. Da li će se ta životinja udomiti? Imamo jako puno napuštenih životinja. Zar ćemo stvarno uzeti oglasnik i kupovati životinje, a 10.000 životinja godišnje nam prolazi kroz skloništa u Hrvatskoj? To je strašan podatak koji upravo govori ne o životinjama, govori o nama. To je slika naše neodgovornosti. To je slika kakvi smo kao država, kao ljudi. Ako vidimo, recimo, primjerice u nekoj državi da zapravo nemaju napuštenih životinja. To govori puno o njima, govori koliko su oni odgovorni. Ako vidimo kod nas da se drže psi na lancu, da su, ne znam, gladni, žedni, da se ne kastriraju, razmnožavaju. Mislim, to nije slika kakvu želimo države, ali to se sve može spriječiti time da razmislimo prije. I sigurno ćemo pohvaliti prije onoga koji kaže ne, nemamo uvjete, da se cijela obitelj okupi. Ne može često se djeci kao životinje. Ne može dijete o kojem treba brinuti sad dati brigu. To je potpuno pogrešno. Cijela obitelj mora prihvatiti novog člana i u redu je reći sudjelovati zapravo u odgoju. Sudjelovati u odgoju sljedećih 15 godina. To dijete, kaže se dijete, to dijete za 5 godina već ode od kuće, ali pas je još uvijek tu. A nismo razmišljali šta će biti za tada. I tada više možda nije tako slatki kako je bio sladak kad je bio ovakav. Tako je, odraste naravno, ali opet zahtijeva daljnju skrb i ne može biti odbačen. To je odgovornost za čitavo vrijeme. Ne možemo imati psa godinu dana ili 2, nego od njegovog rođenja do smrti, odnosno ako smo ga udomili, od kad smo ga udomili, do njegove smrti. Mi svakako apeliramo na udomljavanje iz prostog razloga što jednostavno time spašavamo život nekoj životinji i dajemo šansu da druga životinja na njeno mjesto dođe, da uopće nije na ulici, da oslobodimo mjesto u skloništu. I još jedna važna stvar, jednostavno ne sudjelujemo na taj način u trgovini kućnih ljubimaca, a ona je vrlo okrutna. To je jedan aparat pretvaranja zapravo životinja u artikle gdje se one kupuju sada ovakvi, onakvi, manji, veći, tako dalje. Mislim da je puno bolje otići u sklonište, pogledat u oči ta živa bića, prošetat s njima. Oni su pod stalnim veterinarskim nadzorom, oni su cijepljeni, kastrirani i tako dalje. Dakle, stvarno možemo jednostavno i potreban im je dom i bit će vrlo, vrlo zahvalne. Spomenuo sam ovu riječ kastracija, ona je iznimno važna. Važna je zato što napuštene životinje padaju s neba, one nastaju zato kao neželjena bića za koje smo mi odgovorni. Dakle, ne mogu životinje same kontrolirati logično razmnožavanje, mi moramo biti ti koji ćemo reći ako imam psa, moram paziti da se on ne razmnoži i što ću onda sa tim štencima i onda je bolje napraviti kastraciju. To je danas vrlo, kako da kažem, jednostavan rutinski zahvat koji će svaki veterinar znati napraviti i definitivno s time će olakšati život i tom psu, bez obzira da li je muško ili žensko. Oba dvoje se trebaju kastrirati jednako, jer često kaže, a dobro, kao muški je, nema veze, ali on zapravo pati, brže će otići od kuće. Ako ništa drugo zavijat će zasigurno mu nije dobro i za njegovo zdravlje. Upravo tako. A opet ta odgovornost, ako slučajno pobjegne od kuće, negdje će nekom napraviti neželjene životinje. Dakle, jednostavno opet se vraćamo na tu odgovornost. Odgovornost i pohvala je odbiti nemamo kućnu životinju jer nemamo uvjeta. I u redu je to tako djetetu i objasniti. Mislim da ga tim puno više ćemo naučiti, da smo kao obitelj odgovorni, da shvaćamo da eto, često putujemo, nemamo dovoljno, nemamo novaca dovoljno ili bilo koji je razlog tome i da dijete shvati, aha, ok, onda smo mi odgovorni, zato nećemo
imati životinje, nego da pod svaku cijenu se djetetu nabavi životinje koje će ono možda za, ne znam, godinu dana više mu neće biti zanimljivo. I prije prestati biti predmet interesa. Tako je. I onda su tu problemi koji se mogu spriječiti upravo time. Ali oni koji imaju dovoljno uvjeta da pače neku dome životinju, ali neki imaju na znanje da tu mora biti kastracija, cijepljenje, mikročipiranje, dovoljno ljubavi, vremena, pažnje, šetnje i da ti uvjeti zapravo pokazuju, to je neki naše ogledalo. Često nam turisti znaju to govoriti, pa po tom se vide kakvi ste vi. Ako vide ne znam, psa nekakvog zapuštenog na lancu, pa to je odraz nas. Mislim, po tom se vidimo kakvi smo. Ako vidimo da je vesel, sretan u šetnji, pazi sa njemu, aha, ta obitelj pazi. I opet, evo, povezano je sa ljudima, na neki način s tim odgovornosti učimo kako postupati i jedni prema drugima. Jer iskreno potrebe su nam često vrlo, kako da kažem, trebamo biti siti, trebamo biti sretni, dovoljno prostora imati, treba nas se doživjeti kao osobe, sve to i životinje na neki način traže, kao i mi. Točno. Evo da kažemo samo da ste zapravo na neki način prva suradnja između vaše udruge i vas i Saveza Roma u Republici Hrvatskoj Kali Sara je bila evo upravo povodom rješavanja jednog problema, a to je bilo mislim 2018. godine, prekomjernog razmnožavanja pasa, napuštenih pasa u romskim naseljima. Tad je bila u pitanju Međimurska županija, jel tako? Yeah. I zapravo ste na neki način i sa gospodinom Kajtazijem i sa Savezom Roma sudjelovali u zajedničkoj izradi jednog plana kako će se tada riješiti sterilizacija tih životinja i taj zapravo problem s koji se pojavio. Kako je to tada ta akcija zapravo uspjela? Kako? Pa da, moram priznati, mislim, ona još uvijek traje, da se razume, to je ogroman problem i evo, zato ću i u ovom momentu zahvaliti gospodinu Kajtaziju koji je stvarno imao razumijevanja i volje da se s nama, kako da kažemo, ovo ruža strpljenjem i upornošću da nekako nadležne vlasti, državne, shvate da to je državni problem, da tu treba jednostavno pomoć države da se ti psi kastriraju. U onom momentu je bilo kastracija i vraćanje, jer jednostavno bilo toliko veliki broj da se drugačije nije moglo. Sada, znači, projekt i dalje traje, se radi na način da se ne vraćaju, nego se jednostavno naravno zadržavaju samo oni za koji ima uvjete tamo, znači gdje ima skrbnika koji su voljni mikročipirati, cijepiti. Ovo sve o čemu smo pričali, znači popružiti jednu odgovornu brigu za tu životinju. Tako je. Ostale životinje idu u sklonište i traže udomljavanje. Zvuči ovako jednostavno, ali vjerujte mi, to je jedan zaista vrlo, vrlo zahtjevan projekt. Opet smo naravno u njemu vidjeli da zapravo pomažući tim psima pomažemo i ljudima. Sve je to povezano, da jednostavno u tim naseljima koliko trebaju psi pomoć, toliko trebaju i ljudi pomoć i na neki način da, to je sve povezano. Suživot, u punom smislu, tako je. U svim pogledima, tako da se razumijemo. I definitivno jako je važno da se aktivirala i država. Uspjeli smo dogovoriti sredstva konkretna za kastraciju životinja. Puno životinja, preko 3000 pasa je već sad, znači, obrađeno pomoću projekta, to stvarno je ogromna brojka. Super. Ono što je važno i što će trajati još dugo, upravo ta vrsta edukacije, puno priče o tome da je zapravo važno reagirati već kod jednog psa. Znači, ako se vidi jedan pas da je napušten u naselju, odmah reagirati, znači odmah zvati sklonište i tako dalje, jer ga je najvažnije kastrirati čim prije, će doći novi neželjeni psi, a ako se opet prihvati odgovornost da se ti psi imaju pod skrbi, da se pridržava zakona i da se zapravo vodi briga o njima. Ako za to nema uvjeta, sve ok. Kažem, pohvalnije je zapravo reći nemamo uvjete, neka ide u sklonište, neka se javi onaj tko za njega ima uvjete. I to je sasvim u redu. Znači, često ljudi misle da pod svaku cijenu treba imati životinju, zaista ne treba. I to vrijedi za čitavu Hrvatsku, mislim za čitav svijet. Uvijek je bolje reći i ne, jer to pokazujemo odgovornost. Tako je. Mislim, logično, evo, ne znam, ja živim osobno u gradu, pa mislim, neću sad, joj, baš bi imao konja, ne znam, pa se će reći, pa ne možeš imati konja, pa tako je nekad i sa psom, koliko god se čini, nema uvjeta za njega, nema. Često ljudi, ne znam, nemaju ograđeno dvorište,
Pa nemam ograđeno dvorište. Tako, ili recimo rade takav posao da ih nikad nema kod kuće. Tako, ima puno razloga. Putuju, tako. Novac, sve jedno koji je što razlog. god. Ali evo, svako bi za sebe nekako trebao procijeniti, realno informirati se pa da donese sve neku stvarno mjerodavnu, relevantnu bi rekli odluku. I u tom slučaju onda puno pohvalnije reći, ok, ili kad javit ću se, otići ću u sklonište kad ću imati uvjete, ili neću imati nikad životinju, otići ću kod, ne znam, susjeda se poigrati sa psom ako iz Dovoljice, ali to je ipak odgovornost. I ja često govorim i uspoređujem to sa automobilima, onda me ljudi onako kako sad, ovo su živa bića i tako dalje, ali jedan dio da definitivno je usporediv. Jako smo dobro riješili situaciju sa automobilima. Vrlo nam je logično da moramo imati vozački, da imamo, da možemo voziti auto, da nam taj auto mora biti i osiguran, da nam taj auto mora biti tehnički ispravan, da moramo po propisima voziti i tako dalje. I naravno zbog dobrobiti svih nas smo to sve napravili. Ali nekako za živa bića nas još treba učiti. Da jednostavno uz to pravo da imamo psa trebamo uzeti i odgovornost. Znači ne možemo samo uzeti psa, ali ne uzeti onda sve i sve te zakonske što nosi sa sobom. I evo, vrlo je jednostavno opet kao i nekako početak priče, sve u ljudskoj odgovornosti. I evo zaista definitivno zahvalan sam na suradnji i trebalo je tu puno i sada ja kažem, zato kažem i dalje se nastavlja i dalje evo dobivamo pomoć jer zajednička suradnja je najvažnija da se problem riješi. Jer kad bi bila tako jednostavno se to ne bi zvalo projekt. Znači nije čak ni samo kastracija, nego puno toga uključeno da se jednostavno situacija popravi, da zakoni vrijede svigdje jednako, na dobrobit svih nas i da jednostavno imaju životinje samo oni koji za njih mogu brinuti, da se globalno gleda problem, znači jer logično je, recimo na primjer u jednoj županiji, ako jedna općina radi na zakonu o zaštiti životinja, na provedbi, a druga ne, mislim, što će se dogoditi? Samo će se prijeliti problem. Znači, svi zajedno na cijelom području županije, pa onda i na području cijele Hrvatske moramo raditi na tome da zapravo povećavamo brigu za životinje. Evo onda možda da se nadovežemo nekako na kraju razgovora i na to zapravo na jednu tu cjelovitost koju vjerujem da će donijeti i ove izmjene zakona koje ste vi zapravo pokrenuli, jel tako, predložili 2021. godine. O kakvim se u stvari tu izmjenama zakona za životinje radi? Neke smo možda već i spomenuli tijekom emisije, ali možda evo da za kraj sažmemo što bi to trebalo drugačije i bolje urediti za životinje. To mi je jako drago, mi volimo onako ići prema naprijed, iako je 2017. Zaista zakon donio jako dobre odredbe i pokazao da je itekako potreban i provediv i da su velika poboljšanja tu. Naravno da radimo na tome da napravimo i daljnje korake. I naravno evo i tu se nadam, zapravo neću reći nadam, nego vjerujem da će gospodin Tazi pomoći, jer itekako evo imali smo neki razgovor gdje itekako vidio da je kastracija iznimno bitna i da zapravo bi to trebalo biti na nekakvoj razini države riješeno, ne samo prepušteno svakoj lokalnoj zajednici, tako da evo jedan od naših prijedloga je to da kastracija pasa i mačaka bude obavezna na razini čitave države, osim naravno izuzetaka koji su opravdani i koji se evidentiraju. Također jedan od prijedloga je zabrana držanja pasa na lancu, gdje su nam dali podršku i lokalne zajednice, jer je se uviđalo da gdje je nebriga po tom pitanju automatski ide povezano i primjerice necijepljenje, ne mikročipiranje i tako dalje, i da jednostavno što bolji zakon, što daje veće, bolje, kvalitetnije uvjete držanja životinja, da će zapravo biti dobro i tim životinjama i drugim životinjama i na kraju ljudima i čitavoj zajednici. Jer mi nemamo problema sa životinjama, to stalno volim ponavljati, nego sa ljudima. Oni rade problem. Sami psi ne rade problem za sebe, mi sve to zakuhamo, kak da kažem. Tako da je jako važno da se na državnoj razini naprave određene promjene. Naravno, ne bavimo se samo kućnim životinjama, evo spomenuli smo primjerice cirkuse sa životinjama, to su divlje i domaće životinje koje pate. Trenutno je u Hrvatskoj zabranjene cirkusi sa divljim životinjama, ali pokazalo se da zapravo tu
tu zabranu treba proširiti na sve životinje. Koja god da je, u cirkusu je neće biti dobro. Mislim, ako lavu nije dobro u cirkusu, zasigurno nije ni jednoj kravi ili nekom psu, jer jednostavno na isti način će biti tretirana i tjerana da rade trikove, ide od parkirališta do parkirališta. Psihičko stanje će biti isto. Nažalost, da, to je tako. I s druge strane, to nam zaista ne treba, imamo alternative. Svakako što se tiče nabavljena egzotičnih životinja, nažalost u Hrvatskoj to postaje sve veći i veći problem. Ljudi nabavljaju životinje uopće ne razmišljajući, ne znam, da li ta životinja otrovna, kakvu brigu treba, li će ona patiti, neće patiti. Da li je to okruženje koje može... Da li uopće uvjete, koliko će živjeti. Mislim, to je strašno koliko ljudi ne razmišljaju o tome, nego samo onako vide, ne znam, sliku u nekom oglasu i sad, evo ja ću je kupiti, ne. Tu treba također država ipak staviti neku regulaciju da se jasno odredi koje životinje mogu biti kućni ljubimci, koje ne, pod kojim uvjetima i tako dalje. Imamo dosta prijedloga, nisam ih sad sve i teško nabrati, ali ono što je bitno, stalno težiti naprijed. Želimo uređenu državu koja je na dobrobit svih, borimo se kako za prava životinja, tako i za prava ljudi, jer ponavljam, smatramo da su ljudi samo jedna od životinjskih vrsta, pa je sve povezano i zakoni su nam u tome iznimno bitni, iako naravno evo nekako ljudi misle dobro pa ne mogu ja mijenjati zakone, ali često ih pozivamo da potpišu neku peticiju. Evo sad trenutno imamo aktivnu peticiju za zabranu držanja pasa na lancu, onda peticiju za zabranu koča, dakle ne zaboravljamo i ribe, naše Jadransko more koje je iznimno izlovljeno i prijeti mu doslovno da se pretvori u pustoš. Tu prednjače mreže koje vuku doslovno sve po dnu, takozvane mreže potegače, koče. I kad smo krenuli u kampanju, evo, mnogi su bili iznenađeni, pa zar je to dozvoljeno još? Znači, uopće nisam, a mi se borimo evo da bude zabranjeno. Nekad jednostavno, čak evo i ljudska svijest je naprednija nego zakon i oni kasne za time i mi želimo jednostavno da to postane zabranjeno dok još nije kasno, dok još imamo šta spasiti. Tako da evo, puno ljudi zaista daje potpise i evo mi im zahvaljujemo i evo pozivamo i sve ostalo. Mogu posjetiti našu web stranicu prijatelj-životinja.hr i na njoj naći aktualne peticije i vidjeti kako mogu sami pomoći na neke druge načine da mijenjaju sebe. Promoviraju udomljavanje umjesto kupnje, promoviraju kastraciju, malo pogledaju kod sebe, mogu nekog upozoriti, dati neku informaciju, pa i oko prehrane ili oko odjevanja ili oko kupnje, primjerice, ne znam, kozmetika koja nije testirana na životinjama i tako dalje. Zaista ima jako puno načina kako pomoći životinje, samo je važno krenuti, uključiti i vjerovati da kao pojedinci možemo napraviti čudo. Sve krene od pojedinca. Sigurno, uvijek. Pa i naša udruga je nastala od nas par koji smo krenuli, a sad već imamo zaista i veliko članstvo i podršku i tako dalje. Ali opet je svaki član naš važan. Opet on u svojoj sredini širi tu jednu dobru priču. Kad imamo evo ZGVG festival, posjeti festival preko 50,000 ljudi. Pa svi su oni opet onda glasnici i dalje što su vidjeli na festivalu u svojoj obitelji nekako djeluju. Djeca su recimo iznimno, gdje god negdje sa djecom imamo predavanje, nešto pa recimo oko razvrstavanju otpada, plastičnim vrećicama, to. Kako oni postroje doma svoj, gdje se baca papir, gdje se baca plastika. Vrlo jednostavno razumiju. I moram priznati da kod životinja isto jako razumiju. Znači djeci, one nemaju još onaj taj joj ovo se mora ili to je tako ili nekakve, nego jednostavno onako zaključe od srca i razuma, pa da, pa to logično, su živa bića, još uvijek im je to i nemaju taj poriv da moraju to potisnuti kao i reagiraju vrlo lijepo, prirodno, kako zapravo i prema životinja, tako i prema ljudima. Evo što sam jednom rekao, ne čini drugom što sam ne želiš da netko čini tebi, pa to je primjenjivo pravilo, nema veze o kojoj se životinjskoj vrsti radi. Eto, sigurno ćemo, jer bit će biti prilike za razgovor još. Ja vam se zahvaljujem prvenstveno na vašem radu, na radu udruge i vašem osobnom radu, na toliko bitnih društvenih segmenata i moram priznati, kad sam gledala web stranicu, bila sam stvarno oduševljena da je netko uspio toliko na izgled različitih društvenih djelatnosti okupiti pod jedno i zapravo pokazati da je to sve uzročno posljedično povezano. A onda vam najljepša hvala i za gostovanje u današnjoj perspektivi.
Hvala vama na prilici, bilo mi je zaista ugodno i nadam se da smo nekog potaknuli na neko danje razmišljanje o životinjama, pa o svijetu. Pa sigurno jesmo, u ovom ili onom smjeru, ali barem nismo ostavili onako isto. Nešto smo sigurno ja sam uvjeren, sigurno. Možda smo nekog i naljutili, ali to je dobro. I to je reakcija. Smo ga izbacili možda malo iz nekakve kolotečine gdje je sve zdravo za gotovo uzimano. Točno. Ali vjerujem da smo zasigurno pozitivno djelovali na sve i hvala vam na prilici i naravno još jednom zahvaljujem i na suradnji sa gospodinom Ketazijem oko ovoga samog projekta koji, kažem, se nastavlja i još je dug put. Tu trebam svakako naglasiti da sklonište u Čakovcu ima jako puno posla i obaveza i njemu isto također znači podrška koju ima, jer jednostavno treba izdržati takav jedan volonterski rad i pritisak i svaka podrška jako puno znači. Hvala vam lijepo. Perspektiva. U razgovoru s gostima donosimo različite perspektive o društveno važnim temama, osobnom iskustvu i životu. Utorkom od 12 sati.